moja, tvoja kuća ovu godinu domaćin kaštelanskog praznika od cvića. Zato je veliko cvića ovod. A ja sam mislila da si ti mene tije iznenadi. I cviće mi reći koliko me voliš. Draga moja, nema toliko cvića na svijetu koliko ja tebe volim. Ma ni zvizda na nebu. Ali da sam je malo nagovorija, da dvorac ovako lipo ušeste, jesam, moram priznati. Znala sam ja da tu jema tvoji prsti, a čačemo sad s ovim svim. Lipo će mi pozvat da uđu i uživaju, kaća i mi uživamo. Neka se naguštaju ove lipote. Jemaš pravo, ajte lipi moji, uđite. I dobrodošli na 16. kaštelanski praznik od cvića. Hvala vam što ste došli. Miljenko i ja volimo kad ovdje ima puno svita. I dođite nam opet ovo lito od 7. do 11. 8. I budite naši dragi gosti na danima Miljenka i Dobrile. Biće puno lijepih stvari, a za sve se pobrinula turistička zajednica grada Kaštela. Vidimo se! Ovako srdačnog pozdrava, dobrodošljice, ne preostaje mi ništa drugo nego, poštovane dame i gospodo, i u svoje ime zaželjeti vam dobro večer. I ove godine zadovoljstvo je pozdraviti vas u ime turističke zajednice grada Kaštela, koja već 16 godina zaredom pokreće akciju Lipa su lipa moja Kaštela, u okviru koje je zasigurno najljepši događaj ovaj kaštelanski praznik cvijeća. Završena je to manifestacija i povodom Dana planeta Zemlja, a osim turističke zajednice u njoj sudjeluju i Srednja škola Braće Radić, udruge Lijepa naša Kaštela i Bijači, savjetodavna služba Županije Splitsko-Dalmatinske, odgojno-obrazovne ustanove Kaštela, osnovna škola Ostrog i Botanički vrt, a sve pod pokroviteljstvom grada Kaštela. Na samom početku, u ime organizatora, pozdravit će nas direktorica turističke zajednice grada Kaštela, gospođa Nada Maršić. Dame i gospodo, drage kaštelanke, dragi kašteleni, ja vas najiskrenije i najsrdačnije pozdravljam u svoje ime i ispred turističke zajednice grada Kaštela. Teško je govoriti poslije našeg Miljenka i Dobrile, oni su vam već zaželjeli dobrodošlicu, pa vam i ja još jedan put želim dobrodošlicu. Pozdravljam dakako svih vas ovdje na ovoj večeri otvaranja 16. kaštelanskog praznika cvijeća, a osobito mi je zadovoljstvo pozdraviti predstavnike našeg generalnog pokrovitelja grada Kaštela, gospodina gradonačelnika Ivana Udovičića, dogradonačelnike Milija Novaka i Zorana Bonacina, pročelnicu za društvene djelatnosti gospođu Sandru Zokić i sve ostale predstavnike grada Kaštela, predstavnike naših odgojno-obrazovnih ustanova, njihove ravnatelje, predstavnike vrtića naših gradskih i svih onih dragih ljudi koji su sudjelovali, kako je rekla Marijana, u svim ovim velikim pripremama za 16. kaštelanski praznik cvijeća, koji je zapravo finalna manifestacija, točka na i možemo tako reći, velike akcije koja je trajala od 9. svibnja, a radilo se o prikupljanju glomaznog i zelenog otpada, za sve naše sugrađane su bili postavljeni kontejneri, vrijedne ruke naših djelatnika vlastitog pogona grada Kaštela na čelu sa gospodinom Čagljem i njegovim pomoćnikom gospodinom Gotovcem već 15 dana vrijedno i uređuju zelene površine i pomažu našim sugrađanima. A naša povjerenstva su provela i natjecanje 25. po redu za najljepši kaštelanski perivoj i donijela neke odluke po tom pitanju, kao i natjecanje za najbolju odgojno-obrazovnu ustanovu, već 29. po redu. Evo, na završnoj našoj svečanosti, koja će biti 22.5., znači u nedjelju, ovdje u Parku Vituri, podijelit ćemo nagrade i priznanja u svim kategorijama i u kategorijama izlagača današnjih, kojim zaista najiskrenije zahvaljujem na dolasku, jer imamo sve manje i manje proizvođača rezanog cvijeća ovdje u Kaštelima, ali imamo zaista vjernih izlagača koji nas već godinama prate. Naš najveći partner na ovom prazniku cvijeća je rasadnik Geront sa velikim bogatstvom biljnih vrsta. Na taj način nama zaista pomaže u prazniku cvijeća, a i predstavlja svoju bogatu ponudu
njegove presadnice i materijal moguće je naravno nabaviti svakodnevno, a ovo je prigoda da se uvjerimo i u kvalitetu i u bogatstvo vrsta. Škola Partner, srednja škola Braća Radić, ove godine učenici i profesori su postavljali i rezano cvijeće i dendrološki materijal i zaista se zahvaljujem na tome. A novost jedna je srednja obrtnička škola Split i njihovi učenici i profesori su radili ekološke modele, dakle modele od haljinog papira sa cvjetnim motivima, pa ćete i to malo kasnije pogledati. Evo, ja vas još jednom iskreno i srdačno pozdravljam. Imat ćemo jedan mali program koji će voditi naša Marijana draga. A sutra ujutro u srednjoj školi Braća Radić već od 10 sati i predavanje stručno vezano za uređenje vrtova i radionica kako izraditi nekakav zanimljivi, možda i zidni vrt, što je inovativno i novost u vrtlarstvu. A na sutra navečer cvjetna povorka u sudjelovanje naših opet vrtića grada Kaštela, mažoretkinja, limene glazbe, Kuda K7 i mislim da će svi ovi dani ovdje u Kaštelima, u Kaštel Lukšiću posebno biti zanimljivi. Pozivam vas u obilazak izložbe i da nam se priključite u svim aktivnostima. Hvala vam lijepa. Hvala gospođi Maršić. Ovu lijepu manifestaciju, osim da kako bogato ukrašenim dvorcem, obogatit ćemo i prigodnim programom. Kažu kada biljci koju volite pustite tihu glazbu, bilo da je to riječ o ruži, grmu ili nekakvoj lončarici, ona puno brže raste i puno ljepše miriše. Je li to botanički mit ili istina, svakako vrijedi isprobati, a mi ćemo to isprobati odmah sada. Filip Mišković i Jana Matić, gitaristički je duo glazbene škole Josip HC, odjeljenje Kaštela, u klasi profesora Vicka Novaka. Odsvirat će nam djelo pod nazivom Welcome Home od Johna Donalda. Poslušajmo. Da kaštelanski praznik cvijeća nije samo lijepa razglednica Kaštela, već i projekt koji odgojno djeluje, pokazuje i sve veći broj odgojno-obrazovnih ustanova koje se svake godine uključuju u suradnju. S nama su danas učenice obrtničke škole Split, smjer, modni tehničar i krojač. Pokazat će svoju kreativnost stečenu tijekom obrazovanja i to kolekcijama predstavljenim 2015. i 2016. godine na državnom natjecanju Dani odjeće, te prigodnim eksponatima posebno izraženim za dane cvijeća koje možete vidjeti dolje u dnu galerije. Prva kolekcija modnih tehničara je na temu Vintage Charleston. Tri modela gledamo haljina s kojih u retro notama vješte perlice i suvremeni materijali. Thank you.
željeli bi sve prikazati nam svoje uratke. I dok se one pripremaju za drugi izlaz, mi se opet bavimo glazbom. Ove godine su nam cvijeće i glazba nekako nedozvoljni. S posebnim zadovoljstvom pozdravimo perspektivnu i već prepoznatu mladu sopranisticu Ivonu Bosančić. Učenica je glazbene škole Josip HC u klasi profesorice Sanje Erceg-Vrekalo. Na glasu viru će pratiti profesorica Petra Filimonović, a mi ćemo poslušati Schubertovu serenadu. Pozdravite Ivonu Bosančić. Hvala Ivoni, slušat ćemo je kasnije u još jednom nastupu. Mi se vraćamo drugoj kolekciji krojača obrtničke škole Split na temu vintage. Gledamo tri modela haljina neutralnih nijansi s dozom klasike prošlog stoljeća. Važno je napomenuti da su djevojke sve same radile, kako haljine, tako i nakit, ali i osmislile ovu modnu reviju. Izvolite.
crkve naše dame i zavodničke škole, gdje ćemo još jednom izlazu, a mi sada nastavljamo s glazbom. Mladi gitarist Filip Mišković, više struki je državni prvak i nositelj Oskara znanja. U duetu Sijano Matić također su više struki prvaci u duetu i triju. Odsvirat će nam Odinjog skladbu svjetskog poznatog brazilskog gitariste i skladatelja Celsa Machade. Izvolite. Hvala našim mladim glazbenicima, a iskoristit ću priliku dok naše manekenke budu spremne da vas pozovem i na ostale programe u okviru praznika cvijeća. Bogati program nastavljamo sutra u suradnji sa Srednjom školom Braće Radić, čiji su učenici i njihov mentor profesor Petar Paravija, kao i ostali profesori, radili na postavi izložbe u dvorcu Vituri. No to nije sve. Učenici i profesori Srednje škole Braće Radić sutra vas pozivaju. U 9 sati na ekološku akciju čišćenja plaže Bile, u 10 sati na stručno predavanje pod nazivom Trendovi u uređenju vrtova i u 11 sati na radionicu florista na temu Dalmacija u mom oku. Sve aktivnosti su otvorene za javnost i odvijaju se u Srednjoj školi Braće Radić u Nehaju. U popodnevnim satima subote u parku Vituri u Kaštelu Ušiću možete prisustvovati cvjetnoj povorci u 18.30 sati u kojoj sudjeluju djeca kaštelanskih vrtića, plesni klub K7, kaštelanske mažoretkinje i mažoretkinje grada Kaštela. U nedjelju također u parku Vituri pozivamo vas na svečano zatvaranje 16. kaštelanskog praznika cvijeća uz dodjelu nagrade priznanja sudionicima. Nastupit će djeca osnovne škole Ostrog, Kut Karlovo i Tila i Kut Zaninović, a sve počinje u 18.30 sati. Ova prekrasna izložba u dvorcu Vituri bit će otvorena za posjetitelje cijelu subotu i nedjelju od 9 do 20 sati, a u istom vremenu moguće je na štandovima kupiti različite suvenire i presadnice cvijeća i ukrasnog bilja. Izlagači su, osim domaćih, po prvi put i poljoprivredna gospodarstva iz kontinentalne Hrvatske s bogatom ponudom presadnica, tako da nemojte propustiti priliku. Evo, djevojke su spremne da nam pokažu i treću kolekciju na temu Nove tehnike u interpretaciji zalistavca ili četverokuke. Zvuči pomalo neobično, no riječ je o suvremenoj interpretaciji tradicijskih elemenata narodne nošnje s područja Zadra. Pogledajmo. Thank you.
posvjećujemo još jednom našim dragim gostima, koliko će što je svi. Hvala prekrasni. Hvala. Zahvale i za njihove profesore, mentore, sve je to bio tipski rad, kako oni sami kažu, djevojke su sve same napravile, tako da stvarno je veliko hvala i samo nastavite dalje. Još jednom će nas svojim prekrasnim glasom počastiti Ivona Bosančić. U pitanju je opet jedna serenada, ovaj put autora Josipa Hacea. Izvolite. Hvala njihovim profesorima, hvala našim modnim kreatorima iz obrtničke škole. Pomogli su nam da ovu svečanost obogatimo mladošću i pjesmom. A sada molim gradonačelnika grada Kaštela, gospodina Ivana Udovičića, da nam se obrati i proglasi 16. kaštelanski praznik cvijeća otvoreni. Evo, drage kaštelanke, dragi kaštelani, dragi prijatelji, gosti, uzvanici, se vas lijepo pozdravljam. Svima koji su učestvovali u ovoj manifestaciji na način da su dali svoj prilog ovim događanjima, kao što je nabrojala naša predsjednica, ravnateljica turističke zajednice, sve vas pozdravljam i svima od srca čestitam na vašem trudu i radu, jer ovih 16. dani cvijeća ne bi bili ovako lijepi kao što jesu da nije bilo vašega truda i rada. Kao što ste čuli, manje više sve su institucije uključene u ova događanja, od srednjih osnovnih škola, puno naših udruga, komunalni pogon, a jasno, obzirom da i biramo najljepše vrtove i okućnice, na ovaj način su uključeni i svi naši građani. A upravo nam je, evo, to cilj da se što više nas potrudi, da imamo
lijepa i cvjetna Kaštela. Zadnjih godina mislim da smo i mi sa strane grada i gradske uprave učinili puno da se puno naših parkova i perivoja privede svrsi na način da su to lijepe zelene površine u kojima je zanimljivo i lijepo boraviti. Zadnje 2-3 godine intenzivno se radi na ovoj komunalnoj infrastrukturi, pa smo možda malo usporili sa ovim uređenjem zelenila, ali kad završimo narednu koju godinu ovaj dio grubih radova, onda jasno da ćemo intenzivirati i ove radove što se tiče zelenila po Kaštelama, ali mi jasno ne stojimo ni sada, uskoro kreće uređenje ovog novog parka ovdje u Lukšiću ispod pastoralnog centra. Nakon toga ćemo uređivati park na stanici u Kaštel Kamelovcu, tako da sve ono što mislimo da će popraviti, uljepšati naš grad, sve ono što će doprinijeti turističkoj ponudi, trudimo se da to i tako napravimo, da onda svi uživamo u našim Kašteljima. Znamo kakva su Kaštela bila lijepa i da imaju tu svoju tradiciju kad su u pitanju zelene površine i perivoji, a kako su izgledala možete i pogledati na izložbi koja još uvijek traje dole u prostoru Kaštela, slučaju su prostoru muzeja, to su fotografije Kaštela iz zraka od 60. do 69. godine. Možemo uistinu vidjeti kako je to sve skupa bilo u našem gradu. Oni koji su bili prije par dana otvaranja uistinu su mogli u tome uživati. Evo i vi koji niste bili, ja vas pozivam da malo vidimo kako bi to sve skupa, kako je to bilo, kako bi moglo biti. Ovdje isto tako pohvaljujem i zahvaljujem udruga Lijepa naša, na čelu sa našom Ivnom Bućan, koja je od početka ove manifestacije, od svih ovih 16 godina nas itekako prati i podržava, tako da ovaj uistinu praznik svijeća u Kaštelima je sve bolji, sve širim i širim programom, kao što vidite to traje već evo, par dana i trajat će sve do nedjelje, kako bi svi skupa koji dolaze u Kaštel mogli u tome više i više uživati. Evo, u to ime se vas skupa još jednom pozdravljam, svima vama želim ugodan boravak večeras ovdje i otvaram 16. praznik svijeća, proglašavam otvorenim. Hvala vam lijepo što nas. Hvala gospodinu gradonačelniku, vidim da ste vi već i nestrpljivi. Pozivamo vas na obilazak ove izložbe rezanog cvijeća, cvjetnih aranžmana i dendrološkog materijala u dvorcu Vituri i do sutra lijepi pozdrav.